Za učiniti svijet boljim ne moraš biti predsjednik Amerike, ne moraš biti nekakva njuška koja je ili jako utjecajna, ili moćna, ili bogata. Za promijeniti svijet zapravo trebaš učiniti ono najbolje, dati ono najbolje što možeš od sebe u svojoj nekakvoj sredini i ako si učinio život jednog čovjeka boljim, ti si već promijenio svijet. Unutar srednjih škola, osnovnih škola ima jako puno učenika koji imaju jako dobre ideje, međutim još uvijek ima premalo prilika da se te ideje čuju, a Upshift je pridonio i pripomogao u tome da se te učenike čuje i da oni dobe osjećaj da mogu rješavati probleme koje uočavaju u svojoj zajednici. Na Upshiftu sam naučila da se svaki problem može riješiti razgovorom, timom i da se može doći do nekakvog cilja. Nova znanja ili vještine koje sam stekla na Upshiftu je zapravo taj timski rad gdje se borimo jedni za druge i ako je nekome recimo loše ili mu taj dan ne ide da ga drugi pokriju. Znači naučila sam na primjer kako rješavati probleme na način da ih analiziramo, da ih rastavljamo na dijelove te idemo stepenicu po stepenicu i zapravo od rješenja koje nam prvo padne na pamet dobijemo puno kvalitetnije rješenje i rješenje koje se zapravo može sprovesti. Mislim da je Upshift jedan fantastičan program koji radi ono što malo ko zapravo radi, a to je daje tu neku moć učenicima. Da oni saznaju i spoznaju da sa svojim nekim idejama koji jesu dovoljno dobre, da mogu raditi promjene i da mogu zapravo neke probleme koje oni smatraju problemima naučiti pokazati drugim ljudima da to jesu stvarni i validni problemi. Mlade u ovoj županiji trebalo bi motivirati tako što se više uključuju na projekte, te isto tako da shvate što je problem i da se ne srame ga promijeniti i biti drugačiji od ostalih. Ta kreativna energija koju oni imaju u sebi je nešto što nisam očekivao da tako mladi ljudi mogu imati.